Dobar dan vama i slušateljima evo u ovoj emisiji. Odgoj, obrazovanje, edukacije, radionice. Ovo je stvarno nešto fantastično. Moja Koprivnica uređuje i vodi Hrvoje Ružić. Tako da sam zaista izuzetno sretna i ponosna što živim u Koprivnici i da moram ponovo živjeti negdje izabrati, opet bi izabrala Koprivnicu. Dobar vam dan i dobrodošli u moju Koprivnicu. Ja sam urednik i voditelj emisije Hrvoje Ružić. Danas vas vodim do Koprivničke knjižnice i čitaonice Fran Galović, gdje će se održati radionica pod nazivom Knjižnica je više od knjiga, zajedno do zapošljavanja. A isto tako donosimo i vijestice iz Koprivničke gimnazije te Koprivničke srednje škole. Ostanite sa nama u idućih 20 minuta. Moja Koprivnica. U današnjoj mojoj Koprivnici malo ćemo otići do odgojno-obrazovne institucije koja brine za sve uzraste, za sve slojeve društva. Naravno, to je naša Koprivnička knjižnica i čitaonica Fran Galović, s kojom se naravno jako ponosimo, sa njezinim također djelatnicima. A evo, pozdravit ću u emisiji i ravnateljicu, dakle, naše knjižnice, gospođu Dijanu Sabolović-Krajina. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Evo, kad čovjek pogleda sve materijale koje dobijemo s vaše strane, zaista to impresivno izgleda, dakle, koje sve segmente obuhvaćate. Pa evo, danas ćemo malo o jednoj bitnoj skupini, jel tako, naših sugrađana koji, nažalost, evo, trenutno nisu zaposleni, pa i vi tu onako uskačete i pomažete im na neki način. Tako je. Mi smo prošle godine pokrenuli program koji smo nazvali Knjižnica je više od knjiga, zajedno do zapošljavanja. Dakle, želimo istaknuti da knjižnica itekako svojim resursima može pomoći onima koji su nezaposleni, koji traže posao, koji pokreću neki mali obrt ili se bave poduzetništvom, koji žele unaprijediti svoja znanja, vještine i sposobnosti na tržištu rada. I naši resursi su zaista bogati. Mislili smo zašto ne staviti naglasak i reći da knjižnica ima jako velike i bogate zbirke građe, knjiga prije svega, koji itekako pomažu onima koji traže posao ili koji žele unaprijediti svoja znanja. Zatim smo identificirali da je to prostor knjižnice u kojem se mogu održati i tribine, radionice koje omogućuju onima koji imaju uspjeha već na tržištu rada da prenašaju ta svoja znanja i sposobnosti onima koji tek ulaze na tržište rada ili žele znači posao. Identificirali smo da su tu resursi i naša informatička oprema, dakle pristup računalima i internetu besplatan, dakle koji nudi pretraživanje informacija preko interneta onima koji ga nemaju kod kuće. I na kraju važan resurs su naši knjižničari, odnosno znanja koja knjižničari imaju u pretraživanju informacija. Mi smo informacijski stručnjaci prije svega, ali isto tako tu su znanja kako pomoći onima koji traže određene informacije da budu kvalitetne, upućivanje dakle na tiskane i digitalne izvore je važna vještina i znanje naših knjižničara i želimo to podijeliti s onima koji traže posao ili žele se prekvalificirati, dokvalificirati, pokrenuti neki biznis ili slično. A da se kvalitetno radi, to pokazuje i da su vaši neki programi velike potražnje, dakle, za njima da se moraju reprizirati, kako bi se rekli, da se ponove, da se ponovo traže da se ljudi educiraju, pa tako je evo i ova, dakle, radionica koja će biti sutra, ili tako? Tako je, gospođa Sanja Pernjak eto, organizira, odnosno nudi besplatnu savjetodavnu radionicu pod nazivom Novi računovodstveni propisi u otvaranju malih poduzeća i obrta. Gospođa Pernjak je prošle godine izazvala veliki interes posjetitelja svojom radionicom o računovodstvenim propisima u otvaranju malih poduzeća i obrta. Međutim, ovaj puta će govoriti o novim propisima i jako je, mislim, korisno je na jednom mjestu dobiti takvu informaciju od stručnjaka. Gospođa Pernjak, još jedan put kažem, besplatno daje ovo svoje znanje svima zainteresiranima.
ciljane grupe su poduzetnici početnici, oni koji to tek namjeravaju postati, zatim pod navodnicima mladi umirovljenici, obiteljska gospodarstva, zaposleni, nezaposleni, svi oni koji će u ovom poticajnom okruženju skupiti hrabrost i krenuti u privatno poduzetništvo. A na neki način možemo reći sve da je to dio cjeloživotnog učenja, kako se to danas popularno kaže. Je. Knjižnica, posebice ova naša u Koprivnici, se profilira već niz godina kao odgojno-obrazovna ustanova, odnosno podrška formalnim organizacijama ustanova koje se bave obrazovanjem. Dakle, mi naglasak stavljamo na neformalno i informalno učenje. Ovi programi, tečajevi, radionice, poduke koje provodimo nisu certificirani. Dakle, polaznici ne dobivaju neku svjedodžbu ili potvrdu s kojom se mogu onda javiti. Ali ono što je najveća vrijednost, dodana vrijednost tih programa je prvo da su besplatni, da se odvijaju u javnom prostoru i treće da zapravo daju mogućnost interakcije sa predavačima i sa onima koji su u publici. Zato je upravo knjižnica po meni idealno mjesto i za ovakve programe. Uh-huh. Odmaknuli smo se od one tradicionalne percepcije o knjižnici kao kulturne, tradicionalno kulturne baštinske ustanove. Mi to jesmo u našim temeljima, ali možemo biti i puno više. Zbog toga je slogan knjižnica je danas više od knjiga. Definitivno, a i takvi su trendovi. A isto to pokazuje da niste, kao što ste sama rekli, dakle samo u sklopu svojega objekta, svoje ustanove, možemo tako reći, nego izlazite i van, osim naravno bibliobusa koji ide do vaših cijenjenih korisnika. Tu su i vaši zaposlenici koji surađuju sa nekim ustanovama, recimo evo sa CISOK-om, gdje pomažu kod edukacije naših sugrađana. Tako je. Eto, prošle godine je započela ova plodna suradnja sa Centrom za informiranje i savjetovanje u karijeri koji je dio Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. On se nalazi na Jelačićevom placu, za one koje ne znaju, na drugom katu iznad turističke zajednice Koprivnice. I naši knjižničari jedanput tjedno odlaze u CISOK na radionice koje su posvećene prije svega nezaposlenima, ali isto tako i onima koji se žele prekvalificirati ili pokrenuti neki posao. Dakle, knjižničari imaju svojih 10 minuta za prezentaciju ponude knjižnice. Prije svega informiraju polaznike o literaturi. Dakle, isto tako za literatura, recimo za učenje stranih jezika, literatura za uzgoj voća, povrća, literatura za traženje posla. Zatim, isto tako informiramo da knjižničari nude kratku poduku u pretraživanju potrebnih informacija. Danas se nije lako snaći u poplavi informacija, mnoge od njih nisu relevantne, nisu kvalitetne. Upravo knjižničari pomažu u tome na temu zapošljavanja. A isto tako dajemo i individualnu poduku o korištenju računala interneta u osnovnim, dakle, crtama. Nije zanemarivo spomenuti i besplatnu članarinu za građane grada Koprivnice i stanovnike općina Gola. Imamo ugovoreno subvencioniranje i naravno simbolična članarina za ostale. Treba reći da oni koji iz Cisakovih radionica dolaze u knjižnicu, a izvan Koprivnice su, dakle, nemaju besplatnu članarinu, mi im omogućujemo na godinu dana da izvide mogućnosti koje knjižnica nudi i da se odluče. Super. Biti naši članovi nadalje. Tako da knjižnica više nije samo knjižnica, da čitaonica nije više samo čitaonica, pokazuje, dakle, svi ovi programi da je to prava odgojno-obrazovna institucija 21. stoljeća i na koju definitivno možemo biti ponosni. Ravnateljice Savolović Krajina, puno hvala za sada na razgovor i gostovanju u emisiji Moja Koprivnica. Naravno, čujemo se ponovno vjerojatno već tijekom mjeseca prosinca, jer ste nam pripremili zaista mnogo, mnogo bogatog sadržaja za naše sugrađane. Hvala lijepo još jedan puta i do slušanja. Hvala vama, do slušanja. Moja Koprivnica.
there's nothing much to take. I'm an absolute beginner. But I'm absolutely sane. As long as we're together, the rest can go to hell. I absolutely love you. But the absolute beginners, eyes completely open, but nerves all the same. Moja Koprivnica.
U četvrtak 19. studenog održao se Međunarodni Nutrition Day na kojem su sudjelovali učenici 4. G razreda zanimanja tehničar nutricionist. Učenici Koprivničke srednje škole pridružili su se osoblju Koprivničke bolnice dr. Tomislav Bardak kako bi sudjelovali u istraživanju nutritivnog statusa i prehrambenih navika bolesnika. Cilj ovakvog istraživanja je unapređenje bolničke prehrane te podizanje svjesnosti o važnosti nutritivne podrške kako bi se omogućio što brži oporavak bolesnika. Ove se godine istraživanje provodilo na odjelima pedijatrije, neurologije i endokrinologije pod budnim okom bolničke nutricionistice gospođe Ive Budković. Nutrition Day se provodi kontinuirano od 2005. a u istraživanje je do prošle godine bilo uključeno 57 zemalja i 5350 bolnica. Zanimljivo je napomenuti da se Nutrition Day održava svake godine i to samo jedan dan u godini, istovremeno u cijelom svijetu, a sakupljanje podataka se provodi bez prekida od 7 do 19 sati. Nakon uspješno provedenog istraživanja u Koprivničkoj su bolnici imali samo riječi hvale za učenike Koprivničke srednje škole, te se čini da je ovo tek početak njihove uspješne suradnje. Moja Koprivnica. Koprivnička gimnazija 16. studenog obilježila Međunarodni dan tolerancije, dan važan za svakoga od nas. Bez tolerancije bi ovaj moderni i ubrzani svijet bio okrutan, prazan i hladan. Kako bi tako nešto spriječili, gimnazijalci su smislili način da sve gimnazijalce podsjetimo na tu bitnu osobinu, tolerantnost. Pod velikim odmorom gimnazijski su novinari projicirali različite filmove na temu snošljivosti, razumijevanja i uvažavanja različitosti. Neke od tema bile su kako pristupiti osobi druge rase, mentaliteta, mjesta stanovanja, životne dobi i ostalih sličnih stvari. Moja Koprivnica. What would I do without your smart mouth drawing me in and you kicking me out? You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down, I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you.
edges. All your perfect imperfections. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. And you give me all of you. I give you all of me. And you give me all. I to bi bilo to što se tiče današnje emisije Moja Koprivnica. Do iduće, lijepi pozdrav od urednika i voditelja Hrvoja Ružića. Moja Koprivnica. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.